Cijenjeni gledatelji, nadam se da uživate uz naš show i sve ove prekrasne interpretacije koje su vam pripremili naši natjecatelji. Ja u svom najdržem kutku Lab Effective. Naravno, imaju rijetke dragocjene sastojke u svakom proizvodu. Možete se informirati na broj 033663333 i saznati više informacija. Mi se ponovno vidimo u studiju nakon reklama, stoga ostanite sa nama.